Tijekom komunističke Jugoslavije, čiji je dio bila i Hrvatska, cjelokupna umjetnost pa tako i glazba bila je u službi komunističke Jugoslavije. Osim pjesama kojima se veličala Jugoslavija, popularne su bile i pjesme o radničkim akcijama, a posebno pjesme koje veličaju kult ličnosti Josipa Broza Tita. U medijima i na javnim priredbama isticana je zakletva "Druže Tito, mi ti se kunemo". Titin rođendan 25. svibnja slavljen je kao dan mladosti s raznim ritualima iskazivanja obožavanja. Onaj koji je uspio javno pokazati više poštivanja ili odanosti za lik i djelo Tita postajao je neka vrsta njegovog poslanika. Jedna od najpopularnijih pjesama bila je Jugoslavio, koja je predstavljala i neslužbenu himnu. Pjesma sadrži tekst koji slavi jedinstvo i povijest Jugoslavije. Raspadom Jugoslavije pjesma je još prisutna i u krugovima jugo-nostalgičara i titoista, primjerice na raznim proslavama obilježavanja i veličanja komunizma. Od Vardara pa do Triglava, od Đerdapa pa do Jadrana, kao niska sjajnog Đerdana. Svetli sunce Hovacijana podnosi posred Balkana. Jugoslavio, Jugoslavio. Svetli sunce Hovacijana podnosi posred Balkana. Jugoslavio, Jugoslavio. Kako Jugoslavija nije bila zemlja istočnog bloka, te kako je bila jedna od zemalja osnivača pokreta nesvrstanih, bila je mnogo otvorenija zapadnjačkim utjecajem u usporedbi s ostalim komunističkim zemljama. Jugoslavija je bila jedina komunistička zemlja koja se uključivala u pjesmu Eurovizije i to od 1961. godine. Za razliku od stanovnika drugih komunističkih zemalja, građani Jugoslavije mogli su lakše putovati na zapad, što je također omogućavalo lagan pristup zapadnjačkoj popularnoj kulturi. Mladi Jugoslavije nisu zaostajali za zapadom i sami pokazuju buntovništvo. Dečki puštaju kosu, a cure ju krate i naravno nose minice. Rock'n'roll je u početku bio kritiziran zbog zapadnog utjecaja i skretanja sa svijetlih staza revolucije. U izvještaju Saveza komunističke omladine Jugoslavije iz 1963. tako je stajalo da treba osuditi pevanje rock'n'rolla na talasima Radio Beograda. U dnevnom listu Politika mladi su prozvani zbog neprimjerenog ponašanja, no kasnije je održana partijska analiza gdje su analitičari zaključili da rock kao glazba mladih može biti dobar način da ih se privuče k socijalizmu. Zaključeno je još da nošenje dugih kosa i minica ne predstavlja ideološki problem, već je riječ o generacijskom jazu. Takozvanog toplog ljeta ljubavi 1967. godine širi se hipi pokret, kako po svijetu tako i u Jugoslaviji. 1968. godina bila je također obilježena studentskim protestima u svijetu, što je uključivalo i masovne studentske demonstracije u mnogim gradovima Jugoslavije. Hrvatsko proljeće 1971. O nemirima govori pjesma grupe Azra iz 1982. godine, nazvana 68. Azra je snimala i pjesmu Poljska u mom srcu, kojom su podržali pokret Solidarnost i Lech Wałęsa. Kad je jesen rekla ne, Gdansk 80. Držali smo palčeve, rudari, studenti, brodogradilište, svi mi. Gdansk 80. Uzavrele tvornice, dva puca ne šalju, tenkovi na radnike. Mi su se usudili, pobjedili smo svi mi. Poljska u mome srcu mazurka. Poljska nije nikad dala Krislinga. Svaki dan poloneza zvoni na mojim vratima. Poljski jantar
na rukice, Voladine čuke, šiveru po cijene, papala i tila i ja. Novi val stigao je u kasnim 1970-ima. U spomenutom periodu dolazi do otvaranja jugoslavenskog društva. Jako politički sustav i dalje ostaje jednopartijski, tekstovi pjesama Novog vala po svom kritičkom potencijalu za Jugoslaviju predstavljaju bitan korak naprijed. Vlast nije bila previše striktna prema ovoj glazbi, ali je ipak osnovala komisiju za šund, koja na većinu društveno angažiranih pjesama stavljala etiketu šunda. To je značilo zbog poreza veću cijenu albuma u prodaji. Nastanak Novog vala bio je odgovor mlađih generacija na rock koje su svirale grupe nastale prije njih. Po sadržaju i formi pjesme Novog vala bile su mnogo eksplicitnije i radikalnije u društvenoj kritici. Mi smo imali 20 i nešto godina i vrlo smo bili uzbuđeni. Još od 1989. godine postojali su znaci koji su ukazivali na skori nestanak Jugoslavije, a i općenito pad komunizma u Europi. Već tada Slovenija i Hrvatska bile su ka putu prema samostalnosti, osnivajući pod poluilegalnim okolnostima prve nekomunističke stranke. U Srbiji su se pak pod vodstvom Slobodana Miloševića sve više rasplamsavale težnje za stvaranjem Velike Srbije. Uvečer 17. listopada 1989. godine, nekih 3 tjedna prije pada Berlinskog zida, članovi Prljavog kazališta održali su koncert na Trgu Republike, danas Trg bana Jelačića, na kojem je bilo 200.000 ljudi. Sastav je između ostalih odsvirao i pjesmu Mojoj majci, što je bila posvećena preminuloj majci jednog člana benda, koja je postala poznata kao Ruža Hrvatska. Zbog stihova nestala je zadnja Ruža Hrvatska. Koncert je bio jedan od predznaka nestanka Jugoslavije. Koncert je trebao biti zabranjen, međutim ono što su članovi sastava Prljavog kazališta priredili tu večer nadmašilo je sva očekivanja. I tek sad, kad nema, skoče jutro, kad nema, dobro znam, ti si bila zadnja Ruža Hrvatska. Kako sad, ovako sam, protiv tuge i oluje. Nažalost, 90-ih u Hrvatskoj bijesni rat te je glazba obilježena domoljubnim i antiratnim pjesmama. Hrvatski pop i rock umjetnici sudjelovali su u projektu Hrvatski band Aid s pjesmom Moja domovina. Tako su deseci umjetnika, među njima i Oliver Dragojević, Sanja Doležao, Danijela Martinović, Tereza Kesovija, Severina te mnogi drugi pjevali pod kolektivnim nazivom Band Aid za neovisnu Hrvatsku. Moja domovina postala je tako kultna pjesma često pjevana na Dan neovisnosti.
samo jedna istina. Svaka zvijezda sija za tebe. Kamen kuca, pjesma putuje. 1000 generacija noćas ne spava. Cijeli svijet je sada sa nama. Ima snagu zlatnog žita, ima oči boje mora. Dobar primjer antiratne pjesme u Hrvatskoj bila je E moj druže beogradski, sastava film. Općenito je viđena kao emocionalna ratna pjesma upućena drugovima iz Srbije, koja promiče prihvaćanje među nacijama, a protiv je srpskog nacionalizma i mržnje. Lijepe cure beogradske, kako ste se ljubit znale, još se sjećam kose plave, novosadske moje male. Zbog nje sam se ja vozio, kraj Dunava i kraj Save, 100 sam sela zavolio, o kako sam sretan bio. Ej moj druže beogradski, sve smo srpske pjesme znali, pjevali smo prije rata, zdravo djevo kraljice Hrvata. Pjevali smo prije rata, zdravo djevo kraljice Hrvata. Stop the war in the name of love. Stop the war in the name of a God. Stop the war in the name of children. Stop the war in Croatia. Stop the war in the name of love. Stop the